Dobro večer svima, nekima dobro jutro, nekima dobar dan. Imamo 64., 65., 66., 67. službeni tip. 4 vrlo atraktivne utakmice lige, Europske lige, Conference lige i 2 utakmice iz Hrvatskog prvenstva. Prva utakmica igra se sutra u 21 sat po hrvatskom vremenu. Utakmica je Betis Braga, četvrtfinale Europske lige, uzvratni susret. Prvi susret je završio 1-1. Tip je znači Betis Braga, azijski hendikep minus 0,5, Betis tečaj 1,88, ulog je 1 bod. Zašto sam se odlučio da uložim na Betis? Prije svega tečaj je prihvatljiv i dobar za ulaganje. Braga u ovu utakmicu ulazi jako oslabljena jer će igrati bez bitnog veznog igrača Diega Rodrigueza, ključnog obrambenog igrača Niakatea i ključnog veznog igrača Zalazara. Šta se tiče Betisa, Betis će biti bez bitnog obrambenog igrača Natana. Međutim, Betis je vrlo jaka domaćinska momčad, imaju jako dobar i širok igrački roster, kvalitetan, tako da u ovoj utakmici očekujem pobjedu Betisa. Ono što bi još naglasio, za mene je Betis jedan od glavnih favorita da osvoji Europsku ligu, te mislim da imaju jako dobre šanse da sutra pobjede Bragu. Dakle, da ponovim, tip je Betis azijski hendikep minus 0,5, tečaj 1,88, ulog je 1 bod. Druga utakmica nam je iz Conference lige. Igra se također sutra u 18 sati 45 minuta. Uzvratni susret četvrtfinala Conference lige. Prvi susret je završio između Šahtara i Alkmara pobjedom Šahtara 3:0. Tip je Alkmar Šahtar over 2,75 golova, tečaj 2,0, ulog 1 bod. Zašto sam se odlučio za ovaj tip? Ovako, prva utakmica je završila 3:0 pobjedom Ukrajinaca, međutim to je nerealan rezultat, previsok rezultat i utakmica nije tako izgledala da je Šahtar trebao pobijediti 3:0. Dakle, prije svega puno previsok rezultat te pobjeda Ukrajinaca. Ono što je jako bitno za ovaj tip, Alkmaar na domaćem terenu je strašno dobra momčad, odlično igra na domaćem terenu i ono što je najbitnije, od zadnjih 7 domaćih utakmica u čak 6 utakmica je postignuto 3 ili više golova. Ukupno u čak 67% u svim utakmicama imaju više od 2,5 golova prosjek. Ono što bi još naglasio, Šahtar također ima prosjek od 56% overa, znači ne možemo reći da je to totalno neka overaška momčad, ali ipak naginje na over, da ipak preko 55%, to jest 56% pada 2,5, više od 2,5 gola. I ono što treba naglasiti, Alkmaar mora od prve minute preuzeti veliki rizik te pokušati nadoknaditi zaostatak od 3:0. Tako da tu stvarno očekujem baš atraktivnu utakmicu sa puno golova, puno šansi.
otvorenu utakmicu, te mislim da linija 2,75 je pravilno otvorena, tečaj od 2,0 po meni ima solidnu vrijednost, ja bih dao nešto niže, recimo 1,85, tako da eto, mislim da se to isplati. Da ponovimo, tip je Alkmaar Šahtar, over 2,75 golova, tečaj 2,0, ulog 1 bod. Idemo na naš treći službeni tip. Utakmica hrvatskog prvenstva igra se 18.4., znači u subotu u 16 sati po hrvatskom vremenu. Utakmica je Dinamo Rijeka, tip je Dinamo azijski hendikep -1, tečaj 1,69, ulog je 1 bod. Prije svega da naglasim, linija je u redu otvorena -1, međutim tečaj nema vrijednost. Tečaj je čak ispod granice profitabilnosti, ali ipak odlučio sam se na Dinamo, zato jer Dinamo je u strašnoj formi, igraju fenomenalno, postižu 3+ golova u svakoj utakmici, totalno razaraju sve protivnike, tako da i u ovoj utakmici očekujem totalnu dominaciju Dinama. Ono što je bitno naglasiti da Dinamo nema većih problema sa igračkim kadrom, osim bočnog igrača Goda će izostati, međutim drugi svi igrači su spremni, te Dinamo će biti u vrlo jakom sastavu. Šta se tiče Rijeke, oni su doživjeli u zadnjem kolu iznenađujući poraz od Osijeka na domaćem terenu. Tome se niko nije nadao, trenutno su ugrozili 3. poziciju u prvenstvu, te u ovu utakmicu ulaze bitno slabljeni. Rijeka će biti bez devetaka, Barišića, Barka, dok je upitan Fruk, daleko najbolji igrač naravno. Tako da mislim da je u ovoj utakmici sve na strani Dinama, te očekujem pobjedu od, ajmo reći, 1 do 3 gola razlike. Ono što opet bi naglasio da tečaj nema neku vrijednost, te ulog je samo 1 bod zbog toga. To bi bilo to što se tiče te tekme. Idemo na četvrti tip, službeni četvrti tip. Utakmica isto iz Hrvatskog nogometnog prvenstva. Utakmica je Istra Vukovar. Igra se u subotu 18.4. u 18 sati i 45 minuta. Tip je Istra azijski hendikep -0,5, tečaj 1,97, ulog je 1 bod. Zašto sam se odlučio na Istru? Ovako, u Istri nije dobra situacija unutar kluba, velike su svađe između trenera i bitnih igrača. Međutim, prema mojim informacijama održan je sastanak, sportski direktor Bjelanović je utjecao da se smiri situacija, vođeni su ozbiljni razgovori između Rijere i bitnih igrača, tako da u ovoj utakmici očekujem da se u momčad vrate Radošević i Lončar, da će igrati, to su dva po meni najbolja igrača Istre, da će igrati od početka. Također vraća se nakon žutih kartona Kadušić i Kumar će vjerovatno biti spreman mladi obrambeni perspektivni igrač. Očekujem najjači mogući sastav Istre, te mislim da imaju velike šanse da u ovoj utakmici pobjede. Ono što je isto bitno, ovu utakmicu će gledati sin od predsjednika Alavezža, tako da i to je dodatni motiv igračima da se pokažu u dobrom svjetlu. Također, ovo je zadnja šansa treneru Rijeri da ostane na klupi. Ako ne pobjedi ovu utakmicu, gotovo sigurno će dobiti otkaz.
Ono što je isto bitno da se naglasi, isto još uvijek ima šanse da izbori mjesto koje vode u europska natjecanja, te ovo must win, totalni must win. Šta se tiče Vukovara, to sam već rekao 10 puta, Vukovar sigurno ispada, šanse su im se mjere u promilima da mogu ostati u ligi. Vukovar je daleko najlošija gostujuća momčad lige, očajni su gosti, tako da ne očekujem puno od njih u ovoj utakmici. Oni će vjerovatno igrati malo otvorenije, pokušati iznenaditi Istru, međutim ne vjerujem da će uspjeti u tome. Ono što jedino nam ne ide u prilog je head to head, od 3 odigrane utakmice, 2 utakmice završile su neriješeno, dok u jednoj utakmici Vukovar je na domaćem terenu pobjedio Istru 3-2. Ono što je jako bitno naglasiti za ovaj tip je vrijednost tečaja. Znači tečaj od 1,97 za mene ima vrlo dobru vrijednost, čak bi mogao tu biti malo jači ulog, međutim zbog situacije unutar kluba Istre, znači odnosa trenera i igrača, nisam se odlučio za više od 1 bod. Za mene ja bi tu stavio tečaj 1,70 max. 1,65 do 1,70. Tako da, eto, imamo dobru vrijednost u tečaju, te očekujem pobjedu Istre. Eto, to bi bilo to i sretno svima. Pozdrav!